Draga braćo i sestre, štovatelje Svetoga Ive, ovdje u ovom svetištu pod Milačju. Nećete zamjeriti ako počnem ovako s jednom slikom koju gledamo dozgo s oltara i sad ako neko bude snimao pa prenosio na televiziji, neće ljudi razumjeti a šta se to događa. Sunce sija, a kišobrane drže kao da kiša pada. Zapravo, vrlo je simpatično vas vidjeti u tolikom broju i tako pobožno sudjelujete. Zato evo želim i ove godine uputiti pastirsku riječ. Počet ću jednostavnom slikom. Svi vi koji ste štovatelji Svetog Ive, obično brzo ćete prepoznati bilo sliku ili kip Svetog Ive, jer umjetnici ga prikazuju posebno s onim što je izražajno u njegovom životu. Najčešće ga slikaju sa križem na kojem piše evo janjeg Božji, ili ga slikaju upravo sa janjetom u rukama ili pokraj njega, jer to je njegova riječ, pokazujući na Isusa, evo janje Božje. Slikaju ga u jednoj pokorničkoj odori, jer je zaista bio pokornik. Vrlo često slikaju ga sa uprtim prstom, koji ukazuje upravo ono što današnje evanđelje koje ste čuli pokazuje. Na Isusa Krista. On će mnoge obratiti. Zapravo, najljepši je doživljaj u ovome hodočašću, bilo kod pokorničkog čina koji ste kod častili, pokoru činili, ili kod skrušeni ispovjedi, ili kod pobožnoga sudjelovanja u misiji. Najljepši je doživljaj doživjeti Boga blizoga. To znači obratiti se. Da mi u svojoj životnoj stvarnosti doživimo Boga. Jer često puta nam je srce prazno, duša prazna. A onda, kad je srce prazno i duša prazna, lako nas zahvati strah. I vrlo često progone nas razni strahovi. Opterećavaju to da izbjegnemo riječ strah, kada ne osjećamo nesigurnost. Na ovoj zemlji je sve relativno i sve nesigurno. Jedini je Bog apsolutni. On je taj koji im daje sigurnost. I zato je potrebno upravo ovom hodočašću doživjeti Boga. Zato je Ivanova uprta ruka koja pokazuje na Isusa, kao da nas sve vodi u ovom svetoštu, vodi nas Isusu. Na poseban način, oni koji pate, bilo naši bolesnici, koji pate na tijelu ili koji pate u duši. Ne bih htio nekako lažno tješiti bolesnike, jer zdrav se bolesno ne razumije. Najbolje zna onaj koji trpi kako mu je. Mi možemo samo pokazati svoju blizinu, svoju solidarnost. A što bi njima posebno? Evo, htio bi da dožive Isusa blizoga. Ne da im ljudska prazna riječ daje utjehu, daje sigurnost, nego upravo kroz molitvu, kroz žrtvu, da jednostavno u Isusu otkriju utjehu. Da Isus koji je trpio, koji je prošao ovom zemljom, baš ljudski trpljenje, da on dadne odgovor našem trpljenju. Da upravo prepoznaju tu Ivanovu ruku koja upućuje na Isusa. Da svi mi u Isusu otkrijemo
tu utjehu, to što liječi naše rane. Neće uvijek Bog uslišati kad ga molimo da ozdravimo. Ali dati će snage da to trpljenje nosimo. I neće čovjek dati snagu. Naša ljudska je, koji puta kada tobože sažaljevamo, to i vrijeđa bolesnika. Nemoj me sažaljevati. Ali solidarni biti, pokazati blizinu onom koji pati, taj osjećaj nije sam. I tu je najvažnije u našem zemaljskom putovanju. Osjećaj da nismo sami. Na ovom putu imamo suputnika. Imamo oni koji su nam blizi. Možda nas neće razumjeti, ali će nas poštivati. To je prevažan osjećaj da svaki bolesnik doživi svoje dostojanstvo, ljudsko dostojanstvo, da doživi vjerničko dostojanstvo. I zato ovdje u ovom svetištu već je godinama već govor o onima koji dolaze na tu misu bolesničku. Nije uvijek da Bog usliša odmah što mi tražimo, jer koje puta mi htjeli malo i Bogu zapovijedati. Međutim, u Očenašu nas Isus učio da molimo, budi volja tvoja. Kad sam razgovarao s jednim svojim školskim kolegom, s kojima smo žuljali klupe u školi, kad me nazvao i kaže: Vinko, skršen sam. Pitam ga zašto? Nisam znao. Dobio sam rak. Trunem. Ja sam ostao bez riječi. Ne znam šta bi mi ukazao. Što god kažem, mogu ga u njegove boli povrijediti. Onda kažem: čuj, ne znam drugo ništa, nego molit ću za tebe. Molit ću da ti Bog dadne unutarnje svjetlo, da otkriješ kako trpjeti, a nadu ne izgubiti. A tebi preporučam, uzmi evanđelje. Evanđelje koje govori o Isusovoj muci. Uzmi, to je Božja riječ. I zaista, on je tu večer čitao, sutradan mi šalje SMS poruku: hvala ti, nisi ti mene utješio, Isus me je utješio. Mislim da je to moja poruka svima koji pate, koji trpe u svojoj bolesti. Tražite Isusa koji je trpio. I u tom njegovom trpljenju nađite smisao svoga trpljenja. Znate, ne pate samo bolesnici, nego često puta i oni koji vode brigu o bolesnicima. Treba jako puno strpljenja, treba puno ljubavi. Ja bih rekao, bolesnički krevet i oni koji služe, ti zapravo žive u jednoj školi koja se zove škola križa. A škola križa je škola ljubavi. I zapravo svi mi u svom životu, da se ne urušimo u teškoćama koje nas znaju zadesti, potrebno je potražiti tu knjigu koja se zove Isusov križ i probati upravo ono što je Ivan Krstitelj upravo: evo janje Božje, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Otkriti tajnu oslobađanja grijeha i otvoriti srce ljubavi. I to Božjoj ljubavi. Ova zemaljska ljubav je koristoljubna. Ova zemaljska je interesna. Međutim, Božja ljubav, ona unosi unutarnji mir, unutarnju utjehu.
I zato ovo večeras moje razmišljanje s vama jeste ohrabrenje svakog bolesnika da u svojem trpljenju otkrije tu lekciju, školu križa, da otkrije to janje žrtvovano, da i sam sjedi svoje muke s Isusovim mukama. Što bi rekao Pavao, sveti Pavao, da nadopunjamo svojim mukama Kristove muke. Mi zapravo sjedinjujemo svoje žrtve s Isusovim žrtvama i tako zapravo sudjelujemo u otkupljenju svijeta. To je jedna tajna. Ako je, a jest, da smo mi krštenjem postali jedno mistično tijelo Kristovo, da je Krist glava, a mi smo udovi. A upravo taj krvotok u nama jeste Božja milost, krsna milost, snaga duha. I drugom riječju, kada jedan bolesnik na svome bolesničkom krevetu prikazuje misu, to je prava misa, žrtva, sjedinjujući s Kristovom. On zapravo doprinosi nekome kome treba milost. Zato je prevažno da ne izgubimo te milosti, nego da sudjelujemo kao mistično tijelo u pomaganju, kako u evanđelju reče za Ivana, da on okupi narod i da se obrati narod. Danas, ako ikada, to je obraćanje potrebno. Jer vidimo da svi mi, iako smo vjernici, iako molimo, vrlo često ne slijedimo Kristove stope, nego slijedimo ovaj zemaljski život kako je ugodno. A poći putem ugodnoga, to znači zalutati. Jer uživački život ili razvratni život, on zapravo odvlači čovjeka od onog konačnog cilja, vječnog života. Tako lik Ivana Krstitelja, kojega ovdje posebno molimo i susrećemo, on nas trajno upućuje da se obratimo. Obratiti se, to znači odreći se zla. Ovdje bih htio još jednu ohrabrenje vama koji služite bolesnicima, pomažete. To je blagoslov. Ja znam da je poteškoća. Vidio sam, susreo sam. Ne mogu reći da sam razumio. Teško je razumjeti. Ali izražavam solidarnost sa hrabrim, strpljivim ljudima koji s ljubavlju dvore služe bolesnika. Što god učiniste jednom od ovih, meni činite, to Isus kaže. Hrabrim vas, to Isusu činite, što činite iz ljubavi onaj koji je potreban vaše ljubavi. Zato treba nam strpljenja. Možda jedna od najvažnijih sada kreposti u ovom vremenu. Treba nam strpljenja. Jer ta nestrpljivost dovela je do jedne eksplozije mržnje. Dovela je do jednoga agresivnog djelovanja u kući, na ulici, na televiziji, u politici, u društvu. Jedno napadno djelovanje. Mjesto da radimo za čovjeka, mi iz sebičnosti i okolosti uništavamo čovjeka. To je posebno poruka i u Europi, koja će glasovanjem donijeti da se ima pravo ubiti čovjeka. I to se smatra demokracijom. Ili, da budem još konkretniji, u ovim teškim danima, kad sam i sam prolazio
tešku kušnju nakon rata, obilazeći, evo i ovo svetište je bilo poplavljeno, obilazeći poplavljena naselja, kuće, ljude. Osjetio sam svu muku u sebi, molio sam, ali u meni je prokuvalo kad sam vidio kako oni koji su odgovorni za narod svađaju se dok narod trpi. Mjesto da nađu načina kako pomoći narodu. To što su prohajsali te tisuće i milijone maraka koje su trebale zaštititi Savu, niko nije kriv. Zato smatram, mi moramo u ovoj zemlji svojim strpljenjem, upornošću svjedočiti prave kršćanske vrijednosti. Moramo donijeti promjenu da u ovom društvu se mijenja mentalitet. Dosta nam je nasilja. Kako je ovo zadnje vrijeme počelo? Toliko voliš svoj narod koliko mrziš drugi. I to je normalno i na televiziji priča tako. Pa onda je najgore što zloupotrijebe i simbole vjere. Ma ne može se iz vjere mržiti. Ne vjerujem u Boga koji mrzi. Vjerujem u Boga koji je ljubav. To društvo moramo mijenjati iznutra snagom Božjeg duha. Zato i ovo je danas zavjet. Neka nas ohrabri da stvarno u Isusu prepoznamo smisao života. U Isusu otkrijemo što je naš put u životu. Kako u društvu djelovati. Da ne budemo kukavice. Čuli ste kako riječ Božja poručuje. Ne bojte se. Nama treba te hrabre vjere. Tog pouzdanja u Boga. Te istinski spremnosti križ trpljivo nositi. Sveti Ivo, veliki pokorniče, daj nam, isprosi, hrabru vjeru, strpljivost u životu, ljubav, da možemo istinski život voliti i u životu ostvariti ono što je plemenito, ono što će nas dovesti u vječni život. Amen.